nematerijalne baštine UNESCO-a, treći u svijetu. Ispred nas su samo Kina i Južna Koreja. Dakle, imamo baštinu, nematerijalnu baštinu, govorim, tu su sad materijalne baštine, dakle ne pišemo tu o bolcima, nacionalnim parkovima. Bećarac imamo samo mi, zvončare koje nam u ponedjeljak dolaze u Vukovar imamo samo mi, Sinjsku alku imamo samo mi, mediteranska prehrana je cijenjena svuda u svijetu i tako toga ima 14 stavaka na popisu nematerijalne baštine. Japanci dolaze snimati filmove o licitarima. Šveđani, Norvežani, Danci ovdje dolaze gledati kako se izrađuju drvene igračke za djecu i onda to napravi i onda kupujemo nešto što je došlo iz Švedske, a naše nije dobro. Dakle, imamo znanje i tradiciju, a kroz to i glazbu od koje bi vjerojatno država naša mogla puno bolje živjeti, ali ok, kad se vratimo još malo u povijest, prvi zapisi glazbe, evo ovako su izgledale prve note, zovemo ih neume. Ako malo bolje pogledate koji hoćete vidjeti, to je crtovi od 4 crta koje je isto nastajalo dugo godina. Zapravo su razmišljali kako uopće zapisati glazbu, pa je Papa Grgory u 9. stoljeću rekao da to treba početi pisati, pa su prvo počeli uz tekst nekakve znakiće, pa onda uz taj tekst crtu, pa jedan, uglavnom kroz nekoliko stotina godina je nastajao zapis ovoga što mi danas zovemo neume. Ovakve note ćete vidjeti recimo u starim crkvenim knjigama, ako nekad možete na obrazanim katoličkim crkvama zaviriti, onda pravi stari crkveni knjige imaju ovakve note i ti napjevi se nazivaju gregorijanski korali i svi sigurno znamo nešto od toga, ali ne znamo da je to napjev koji postoji već nekoliko stotina, da ne kažemo i tisuće godina. Oni koji su recimo pripadnici katoličke crkve svi su zapjevali Oče naš koji je si na nebesima. Sve što u crkvi djelamo, preko katoličke crkve, pravoslavne crkve, sve su to gregorijanski korali koji su zapravo evo neki radili u nekim novim verzijama i su sve to popularno i dani, ali se godina od kako su se počeli zapisati. Sad, da ne kopamo previše po povijesti, jer bi tu mogli jako puno pričati, razvojem tehnike i tehnologije početkom 20. stoljeća glazba je postala dostupna zapravo široj publici, ne samo kao konzumenti, jer danas postoje različiti kompjuterski programi gdje se svako ko želi može obušati u skladanju, pisanju glazbe i zapravo